od ovogodišnjeg Art and Music Festivala očekujemo da će se odazvati svi novinari koji su se akreditirali na ovaj festival i nadam se da će biti puno više ljudi nego prošle godine. Što to znači? To znači da je prostor ostao isti, ali da se okrenuo naopako i da očekujemo da će više ljudi stati i više novinara sve to gledati i onda sve to zajedno više napisati i mislim da će se na kraju pokazati da je sve ovo super. Od dirito sa kupanja tu u Puli na preskonferenciju. Zajedno sa kolegom Aleksandrom Dragašem danas sam iskoristio priliku i ovo je naravno festival gdje su se okupili mnogi novinari da predstavim svoju etiketu koja se zove Denike Music i 3 izdanja Slavonsko-brodskog Saurona, Riječkog Agri Lidersa i Zagrebačkih Sabre Dogs. Zašto se zove Art and Music Festival? Art je u stvari strip u toj cijeloj priči, ništa drugo osim stripa, samo što ono koliko poznajemo ljudi po Hrvatskoj i ono što imamo blizu recimo iz Slovenije, to tih kolega i tih poznanika i prijatelja je uspjelo nešto poslati ovamo. Žiri ove godine radi nekoliko drugačije, naime ima ocjenjivanje na sljedećim kategorijama, to su umjećestiranje, scenski nastup, uvježbanost grupe, pjevač, imidž grupe i opći dojam i ocjenjuje se od 1 do 10, a na kraju se sve to dogodi to da napravimo zbroj bodova i oni 4 grupe od 12 koji će skupiti najviše bodova će se uvrstiti u finale koji će se dogoditi u subotu. Mogu reći da organizacijski dio ovog festivala je puno bolji i napredniji u odnosu na prošli i vidi se ovako neki pomak, sve bolje. Nažalost moram primijetiti da za razliku od prošlogodišnjeg prvog AM festivala, barem na osnovu prvog glavnog dana, ponuda bendova nije tako kvalitetna kao prošle godine. No kako bilo da bilo, od svega što smo mogli vidjeti prvi dan izdvojio bi grupu Dikobraz iz Samobora. Siniša Radaković i Tomislav Brlek su pripremili temu koja nam govori o terminologiji rock'n'rollu, odnosno mislimo li isto kada govorimo rock'n'roll. Tribina pod neformalnim nazivom Mislimo na isto kada govorimo o roku zamišljena je kao prostor bolje komunikacije. Naime, na jednom mjestu našli su se rock kritičari, rock novinari i glazbenici koji sviraju rock kako bi se dogovorili o nejasnoćama, odnosno šumovima u međusobnom komuniciranju. Dva i pol sata nakon one moje najave za početak okruglog stola vidite da stol više nije okrugao, dakle završio je po još goroj kvaliteti moga glasa, možete vidjeti da je rasprava bila žučna, a unatoč raznom sukobu mišljenja, prvenstveno na relaciji novinari glazbenici, ipak se došlo do zaključka da je Hrvatskoj potrebna jedna knjiga koja će pokušati između svojih korica definirati ono što smo u naznakama rekli da se zove rock'n'roll terminologija. Druga festivalska večer održana je u petak 12. Nije bio 13. kolovoz, možda zbog toga nije bilo toliko uzbuđenja kao prve večeri kada je najveće uzbuđenje polučio Dikobraz iz Samobora. U drugoj večeri bili su izvrsni Baby Can Dance od ovih novih bendova i Haze iz Pule. U revijalnom dijelu koncerta nastupili su Laufer, novo ustoličena hrvatska rock atrakcija, i Streljnikov iz Slovenije, koji dakako svoje najnovije projekte i koncert temelji na iskustvima i dostignućima najveće slovenske rock grupe Bulkosa. Imamo poeziju za laku noć, a imamo i poeziju za dobra večera. Kad je riječ o rock festivalu, i to alter festivalu, onda bi rađe rekli dobra večer u toj poeziji. Tako smo mi noćas ovdje na Nultom meridijanu, na Balkanama u Puli, držali jednu poetsko prasko zorje, recimo, sna do buđenja. I nastupili su Boro Radaković, Žižović, otac i sin, Dražen Majić i ja, Igor Večerina. Bilo je to uz more koje je onako zapljuskivalo, jedne gitarice, i rekli smo onda svi skupa dobro jutro Nultom meridijanu. I tako je rock poezija ušla u Nulti meridijan i nadam se da će na Griniću isplivati. U principu mislim da je dobro da ima takav festival i mislim da s godinama može to postati baš ta ona manifestacija. Ne samo da se predstavljaju nove bendovi, nego da se ljudi druže i da se ipak povezu neka dešavanja koje su rasprčkana po cijeloj zemlji, pa dok čovjek to ne radi neko određeno vrijeme i onako ne zna kako da vlada s tim stvarima. Tako da kraja krajeva možda sa muzičke strane malo razočaravajuće, a sa druge strane sadržajno ja mislim da se stvar dobro razvija, tako da u biti treba stvar pohvaliti. Ušli su sljedeći bendovi, slušajte pažljivo. Dikobraz iz Samobora. Pozdravite malo ljude, ne? Onda idemo abecednim redom. Pero, slušaš me, Pero? Fancy Lazy! Onda idu jedni puležani. Haze! I na kraju Slovenci Reb Reb! Ja sam po prvi put ovdje u Puli na Art and Music Festivalu I kao član žirija bio sam zadužen da I bodujem natjecatelje. Mogu reći da sam bio ugodno iznenađen jer je bio mnogo veći broj onih koji su prešli nekakvu sredinu od onih koji su bili ispod standarda I mislim da je ova transfuzija svježe krvi na hrvatsku rock scenu bila uspješna. Trećeg završnog dana Art and Music Festivala u Puli održan je okrugli stol na temu predstavljanje hrvatske rock scene u svijetu. Nekoliko eminentnih stručnjaka, rock stručnjaka I glazbenika I novinara iz Hrvatske I Slovenije pokušalo je odgovoriti na to pitanje, ali odgovor nije nađen. Još samo jedan I ovogodišnji Art and Music Festival imat će svog pobjednika. Sve je gotovo, sve je zbrojeno, ko na Oskaru. Pobjednik ovogodišnjeg Art and Music Festivala su... Bend iz Samobora, Dikobraz! A pobjednici po glasanju publike, dakle, vi ste ih izabrali, Bend iz Pule, Haze! Come on! od idejnog začetnika do organizatora velik je put, ali samo jedan čovjek. Željko Herceg, momak koji stoji iza svega onoga što se naziva Art and Music Festival. Željko, kakve su ti na početku impresije onoga što smo vidjeli ova 3 dana na Art and Music Festivalu? Pa ova 3 dana Art and Music Festivala, ne znam, još sam uvijek u nekim sitnim problemima, ali opći dojmovi su fantastični kad bi se gledao, kad bi se stavio možda s one strane publike nema zamjerki, ne, sam sebe hvali, nevjerojatno. Uglavnom, sve se ostvarilo što je zamišljeno bilo, ovaj put od ovih 6 mjeseci, od prvih kontakata sa bendovima, od raspisanog natječaja, od prvog loga za drugi Art & Music Festival. Nije bilo nijedne stvari koja se toliko izjelovila da nije napravljena i onda da se nije ostvarila, tako da mogu reći da su dojmovi sa ovog festivala za sad što se tiče organizacijske strane potpuno smo zadovoljni. Kakve su razlike, kakva su poboljšanja uglavnom u odnosu na onaj prošlogodišnji Art & Music Festival? Što se tiče organizacije, poboljšanja su ta da ove godine Art & Music Festival radi grupica ljudi. Tu se diglo na kvaliteti barem za 50%. Znači više ne treba sad misliti koji band svira, ne treba misliti da li su svi jeli, da li su dobili putne troškove, da li imaju svi za spavati. Ove godine je bilo akreditirano oko 65 novinara, svi su došli su svi sa nekim curicama, sa prijateljima, uglavnom svi su bili smješteni, svi su jeli. Bilo je negdje preko 80 izvođača koji su također došli sa auditoncima, menadžerima, prijateljima. Svi su oni bili smješteni, svi su dobili klopu, tako da s te strane je sve štimalo, znači, ali je organizacijski bilo pokriveno tako da nije jedan čovjek mora se na sve misliti, nego jedan bio za ljude, jedan za bendove, tako da sve skupa slično na jedan pravi europski festival glazbeni. Sa tim iskustvima ove 2 godine, gledamo teoretski, što već sad, znam da je čudno govoriti, jedan je tek završio, što planirate za 12 mjeseci? Sljedeća godina nameće nam se samo, mora biti bend izvana. Iscrpili smo hrvatsku scenu sa jakim imenima, moramo dovući nešto izvana, tako da za sljedeću godinu... Znači, u principu isti koncept, mladi bendovi od kojih tražimo najboljeg, plus jedno veliko strano gostovanje. Jer šuška se o nekakvom imenu slučajno? Ne, nećemo o imenima još, nešto se šuška, pregovori su već neki u toku. Interesantno je da postoji neka ideja, to ne znam da li će se ostvariti, zapravo to sve... samo indicije, možda ćemo smanjiti broj natjecatelja sa 12 na 8, ne zato što iz organizacijskih ili iz financijskih razloga nije razlog, nego baš zato što se ponavljaju imena. Recimo ove godine smo dobili 92 prijave, od toga su nekih 50 isti bendovi kao i prošle godine koji se nisu mrdnuli, znači poslali su isti demo tape, znači bendovi snime nešto i misli da je to... Da, kvalitativno se profiliraju, je li tako? Da, mislim da ove godine od 92 benda jedva smo izvukli 12 po kvaliteti. Sad to znači da mi, kad žiri radi u tom prvom krugu, on mora na osnovu snimka izvaditi bend, ne van. Te snimke dolaze svakakve, ne, od fenomenalno dobrih koje mogu odmah na CD ići do... Jasno, da, široki dijapazon. Tako da se ne može kristalizirati odmah, ono... Dobro, gledajući u globalu, moram ti reći, ja sam zadovoljan, to govorim zato što ljudi sada gledaju. Šuškavi Željko Herceg, čovjek koji, kažem još jednom, stoji iza svega onoga što se zove Art & Music Festival.